Rejsul Ulema Husein Efendija Kavazović danas je boravio u jednodnevnoj radnoj posjeti Mostarskom muftijstvu. Rejsul Ulema je posjetio polaznike Mekteba Džemata Vrapčići, gdje se upoznao sa radom ovog Mekteba u posebnim okolnostima pandemije. Posjetio je i Mekteb Zalik. 240 polaznika pohađa ovaj Mekteb, a predvode ga dvojica imama i mualima. Ono što je važno kazati jeste da smo ovu mektepsku godinu ušli sa novim nastavnim planom i programom, sa novim ilmihalima i sa novom mektepskom pedagoškom dokumentacijom. Ja ću kazati i u novim ili posebnim okolnostima u kojima smo i završili prethodnu mektepsku godinu, ali svakako evo, ovu smo počeli na jedan drugi način u smislu ipak da su nam djeca neposredno u mektepskim učionicama i da sa njima mualimi neposredno rade face to face na način kako je to moguće u ovim okolnostima. Kada je generalno riječ o posjeti mektebu i mektepskoj pouci, treba kazati ili ne treba posebno isticati koliki je značaj i uloga mekteba općenito u društvu bosansko-hercegovačkog čovjeka, u životu bosansko-hercegovačkog čovjeka i koliko mekteb doprinosi profiliranju i formiranju naših mladih osoba koja, ako Bog da sutra u životu treba da budu džematli, treba da budu nosioci određenih društvenih aktivnosti i pozicija. Tako da i ova današnja posjeta Rejsuleme jeste u smislu da istakne značaj i ulogu mekteba i svakako da da podršku i polaznicima mekteba i mualimima i roditeljima i svim onima koji rade na marljivo i predano rade na ovom značajnom projektu. Rejsul Ulema je danas posjetio i lokalitet buduće sportske dvorane Karađozbegove medrese, a o detaljima projekta informirao ga i direktor medrese Hafiz Aid Efendija Tulek. Idejni projekat je usvojen prostornim i urbanističkim planom na sjednici Gradskog vijeća Mostar još 2008. godine, a vrijednost projekta iznosi oko 1.200.000 konvertibilnih maraka. Rejsul Ulema je danas održao i radne sastanke sa mostarskim muftijom Salem Efendijom Dedovićem, glavnim imamima s područja muftijstva, upravom medrese i njenim profesorima, a nakon toga i sa rukovodstvom Međlisa Islamske zajednice Mostar. Na sastanku sa imamima muftija mostarski Salem Efendija Dedović je Rejsul Ulemu upoznao sa radom Karađozbegove medrese, zastupljenosti vjeronauke u školama, vjerskim životom u ovom muftijstvu u vanrednim okolnostima, kao i rezultatima rada Centra za učenje Kur'ana u Mostaru. Današnjem posjeta Rejsul Uleme muftijstvu mostarskom i Karađozbegovoj medresi Međlisu Islamske zajednice Mostar izuzetno je važna posjeta. Mostar je naš duhovni, kulturni, obrazovni, politički centar. Dakako da u ovim aktuelnim stvarima s kojima se nosimo i suočavamo kao globalnim izazovom pandemije, bilo je dragocjeno danas da okupimo sve aktere našeg vjerskog, obrazovnog života, da izlože svoje viđenje situacije i s onim što se suočavaju na terenu od poteškoća u realizaciji vjerskog obrazovnog života i dakako da je bilo važno da od vrhovnog poglavara čuju upute sa najvišeg nivoa na koji način naša zajednica organizuje naš život, na koji način će se u budućnosti u perspektivi nositi sa ovim izazovom, ali i brojnim drugim izazovima s kojima smo suočeni kao zajednica i suočeni kao narod na ovom prostoru. Možemo kazati da smo ohrabreni dakako ovom posjetom i ovom podrškom i da uprkos brojnim teškoćama, izazovima koje imamo na terenu, da zajednica svoju misiju, svoj cilj dosljedno posvećeno čuva i realizuje i ostaće na tom putu uspravna. Glavni imami su sa Rejsul Ulemom razgovarali o vjerskom životu u ovom dijelu naše zemlje, odnosno o izazovima i poteškoćama s kojima se susreću u radu. Rejsul Ulema je imame pozvao da osvijesti džematlije koliko je ozbiljna situacija sa COVID-19. Podsjetio je da je Uprava za vjerske poslove uvela nove udžbenike za mektebe te izrazio nadu da će zadovoljiti sve pedagoške standarde
Imame je pozvao da ukoliko imaju ideje kako unaprijediti sadržaje, da svoje prijedloge iznesu upravi. Istakao je da je Mekteb najvažnija odgojno-obrazovna ustanova i da je potrebno posebnu pažnju usmjeriti na djecu i mlade, te da treba više povesti računa o starijima koji u današnjem vremenu ostaju sami i oslonjeni su na islamsku zajednicu i njene institucije. Ja sam danas imao priliku da zaista posjetim dva mekteba i da se uvjerim da zajednica, dakle, svoju misiju kad su u pitanju najmlađi obavlja na najbolji mogući način. Posebno sam bio jako zadovoljan, impresioniran, čak mogu kazati da su naše majke, dakle majke naše djece, svoju djecu dovodile, dakle, osobno u mekteb i na taj način nam to govori koliko je naš narod povezan sa zajednicom, dakle sve generacije, i kolika je odgovornost, dakle, koju razumijevamo kao takvu naspram našeg duhovnog bića, našeg narodnog, kulturne, naše tradicije i tako dalje. Kad su u pitanju stariji, svakako moram to kazati, moram posebno istaknuti Međusistemske zajednice Mostar, koji je pionir, da tako kažemo, u tome. Oni su već izgradili jedan, možemo kazati, starački dom ili dom za starije osobe, kojeg ćemo mi, ja se nadam, danas moći i posjetiti, dakle, da vidimo u kojoj je to fazi. Mislim da su negdje pri završetku. Kazao sam imamima da imami u svojim džematima trebaju voditi registar, dakle, starijih osoba, pogotovo onih osoba koje su usamljene, koje su same, i da islamska zajednica ima kapacitet da, ako ništa, dakle, pomogne da se ta dob na neki način, da se u stvari, da se život te dobi učini lakšim, da se posjećuju, da znaju da nisu napušteni, da uvijek ima imam, da uvijek ima zajednica koja im može pomoći i kojim treba biti na raspolaganju. Dakle, evo, ja sam na neki način sretan što sam danas imao priliku čuti od naših imama, glavnih imama i muderisa, čuti riječi ohrabrenja i za mene kao res u lemu, dakle, da naša zajednica, hvala dragom Bogu, svoju misiju, dakle, vrši na najbolji način. Na radnom sastanku sa muftijom, rukovodiocima službi muftijstva, predsjednikom izvršnog odbora Međusa islamske zajednice Mostar, glavnim imamima, direktorima ustanova i firmi čiji je osnivač Međusa islamske zajednice Mostar, te sabornicima sa područja Međusa islamske zajednice Mostar, Resul Ulema je razgovarao o svim bitnim projektima i radu Međlisa i ustanova islamske zajednice na ovom području.